Mate Rimac otvorio je vrata svog kampusa u Svetoj Nedelji i pokazao moćnu jurilicu vrijednu više od 2 milijuna eura. No što je s robotaksijima u koje su uloženi milijuni eura javnog novca? Po odgovore se zaputio Mario Jurić. Ovo je Nevera Air, novi proizvod hrvatske pameti u vožnji kampusom Rimac. Puno je moćnija od prve Nevere. Težina je u principu ostala ista, mala je razlika u težini. Ubrzanje se promijenilo najviše, ubrzanje od 0 do 300 km na sat za skoro pola sekunde. Budućnost je tu. Ovaj automobil vrijedi 2,3 milijuna eura. Proizvodnja je limitirana na ukupno 40 komada, a prve Nevere, kažu, već su prodane. Rimac grupa tvrdi ima 2000 zaposlenika iz 40 zemalja svijeta i jednu od najvećih tvornica u Hrvatskoj šire. Kampus u Kerestincu je mjesto za proizvodnju najbržih hibridnih i električnih automobila, kao i dijelova za druge automobile. Bugatti su svi rasprodani, znači svih 100 Mistrala, 250 Turbiona, 40 Bolida, imamo 2 milijarde eura ugovorenih poslova samo za Bugatti. Nevera je najuspješniji električni hypercar, znači najviše ih je proizvedeno i isporučeno, srušila je 27 svjetskih rekorda, ali Nevera nije lako prodati kao Bugatti. Prvo, nemamo 100 godina povijesti kao Bugatti, drugo, kupci u ovom segmentu tržišnom danas jako još inzistiraju na benzinskim motorima. No pitanje na koje mnogi žele čuti odgovor je: of course this happens, that's the presentation effect. We did it 100 times. Hoće li robotaksi voziti Zagrebom za 2 godine? Realno nije, izvedivo je. Čemu je problem? Pa, realno nije, kažem, zato što je toliko velik zalogaj. Mislim, zamislite da je neko rekao prije 10 godina da ćemo imati kampus, ovakvu tvornicu u Hrvatskoj, da će se ovdje što ste vidjeli danas proizvoditi Bugatti, Nevera, da će se raditi baterije za BMW i to, sve suludo i velik zalogaj. I za nešto suludo ostvariti trebaš biti dovoljno lud za zagrist više nego što možeš progutati, jel, u tom trenutku. Tvrtke Bugatti Rimac i Rimac Tehnologija te Vern, koja se bavi robotaksijima, dobile su ukupno preko 100 milijuna eura poticaja iz državne i europske blagajne. Robotaksi je jedan takav, kako mi zovemo, moonshot, ono, velik pokušaj, velik izazov. Ne bi išli to, ne bi davali godine svojih života i uzimali od investitora 100 milijuna eura za razviti to, da ne vjerujemo u to. Radimo na tome, ali naravno nije lako i nije moguće precizno predvidjeti svaku sekundu. Hoće li to da biti 2026. ili neka druga godina? A to nam je cilj, da. Prema podacima koje je Rimac predstavio, sve tri tvrtke iz grupacije završile su prošlu godinu u minusu od više milijuna eura. No Mate Rimac kaže da je razlog tome ulaganje u gradnju i razvoj tvrtke te veliki rast. Ok, idemo ovim smjerom.